Nakon dva odgađanja, konačno je 20. travnja Europski parlament izglasao prijedlog zakona Markets in Crypto Assets ili skraćeno MICA, kojem je cilj stvoriti dosljedan regulatorni okvir za kripto imovinu među državama članicama Europske unije. Time se regulira zaštita potrošača u kriptotransakcijama, pruža pravna sigurnost tvrtkama i institucijama koje posluju kripto, uz jasan pravilnik za izdavanje tokena, razmjenu i skrbništvo, te omogućuje pošteno natjecanje i inovacije. Prijedlog zakona regulira poslovanje na razini cijele Europske unije, te na globalnoj razini daje vodeću ulogu u kriptoregulativi. Google matična tvrtka Alphabet spaja svoje dosadašnje timove naziva Brain i DeepMind u jedan tim Google DeepMind. Izvršni direktor Google i Alfabeta, Sundar Pichai napisao je u blogu da će taj potez, citiramo, značajno ubrzati naš napredak u AI ili AI. Dodao je, kako bismo osigurali hrabar i odgovoran razvoj opće umjetne inteligencije, stvaramo tim koji će nam pomoći da sigurnije i odgovornije izgradimo sposobnije sustave. Posljednjih tjedana moglo se pratiti postupanje Američke komisije za vrijednostice i burzu ili skraćeno SEC-a, za koju navode kršenje federalnog zakona o vrijednostnim papirima u slučaju platforme za razminu kriptovaluta Coinbase, te također ta kršenja u vezi decentraliziranog blockchain operativnog sustava Tron, a najveća burza kriptovaluta na svijetu Binance u sudskom je sporu s drugom američkom vladinom agencijom CFTC ili Komisijom za terminsku trgovinu robama. S obzirom na te i druge manje poznate slučaje, u kripto zajednici prevladava mišljenje da su trenutna pravila previše nejasna, neprekladna za sredstva i aktivnosti povezane s Web 3.0, te da je američka vlada prestroga u svojim mjerama provedbe takvog zakona smatraju kako bi regulatori trebali više surađivati s kriptoindustrijom. Usprkos činjenice da se Bitcoin zadnje vrijeme zadržava oko razine 30.000 dolara, najnoviji podaci pokazuju da će osnove Bitcoin mreže, difficulty and hash rate, to jest težina i brzina raspršivanja, ovog tjedna dosegnuti nove rekorde. Ključni odgovor na taj rast je u Rusiji, koja je pojačala rudarenje kako bi po svom cilju u ovoj godini postala druga najveća zemlja za rudarenje Bitcoina na svijetu. Kako bi to moglo utjecati na cijenu Bitcoina? Do sad je uvijek rast hashrata bio popraćen rastom cijene Bitcoina. Prošli tjedan ukupno kripto tržište je palo 8,6%, posto od 1,23 i milijuna dolara početkom tjedna do 1,13 itrina bilijuna dolara krajem tjedna što možemo očekivati ovaj tjedan medjedi su cijeli tjedan imali inicijativu i uspjeli su vratiti izgubljeno od prethodnog tjedna jedan su završili ispod razine 1,14 milijuna dolara, a sljedeći cilj koji bi mogli ostvariti je 1,06 milijuna dolara, te nakon toga i 893 milijarde dolara. Bikovima i dalje cilj predstavlja razina 1,28 milijuna dolara uspješnim problem iste pokušat će dostići razinu 1,44 milijuna dolara. To je Biko ima vrlo važna razina jer iznad te razine tržište ponovo ulazi u takozvanu zonu kupnje. Bitcoin je prošli tjedan završio padom od 7%. Indeks straha i pohlepe je iz zone pohlepe prešao u neutralnu zonu iz koje ponovo može u zonu pohlepe, ali i u zonu straha. Medvjedi su cijeli tjedan imali inicijativu. Bitcoin ima prvi cilj i dalje predstavlja proboj iznad zone 31.800 dolara, a uspješnim probojem iste idući cilj predstavlja će zona 35.000 dolara. Bitcoin se još uvijek nalazi pod kontrolom medvjeda koji su uspjeli postići prvi cilj, to je spustiti cijenu do 28.000 dolara. Idući cilj koji imaju je 27, te nakon toga i 24.350 američkih dolara. Eter je prošli tjedan završio padom od 12,1%, od 2.120 dolara početkom tjedna do 1.862 dolara krajem tjedna. Eter se još uvijek nalazi pod kontrolom medvjeda koji će pokušati spustiti cijenu etera do 1.800 te nakon toga i do 1.680 dolara. Nastavak rasta cijena Ethera može se očekivati tek problem iznad razine 2160 dolara. Uspješnim problem iste, idući cilj ima bit će razina 2280 dolara. Ukupno kripto tržište kao ni Bitcoin ne pokazuju znakove potencijalnog rasta. Stoga je potreban oprez kod donošenja odluka vezanih uz kriptovalute, a ovaj tjedan fokus je na Etheru, Dogecoinu, Polkadotu, Matiku te Vičajinu. Ekstremni rast tehnologija umjetne inteligencije jedan je od najvećih pokretača razvoja digitalnog identiteta. Važnost mogućnosti provjere tko ste i je li ono što govorite stvarno dobro se vidi na primjeru pjesme s glasom Drake'a i The Weekend'a koja je prikupila preko 250 tisuća streamova na Spotify'u i 10 milijuna pregleda na TikTok'u. No navedeni glazbenici nisu uopće bili uključeni u stvaranje te pjesme. Nju je generirala umjetna inteligencija po naputku Ghostwritera. I Spotify i Apple su nakon te spoznaje povukli pjesmu sa svojih usluga. Iako postoji velika utrka oko načina posjedovanja i čuvanja vlastitog digitalnog identiteta, očito je potrebno još mnogo razvoja kako bi se u proširenim sektorima zaista zaštitio identitet ljudi. Glasnodovi novi podaci pokazuju da je Bitcoinova Lightning mreža znatno jeftinija za korištenje jer je trošak slanja svega 0,0029%, a što je oko tisuću puta jeftinije od sadašnje provizije Mastercarda i vize. Nakon što je dosegao visinu od 38 km, SpaceX of Starship, lansiran 20. travnja 2023. nekontrolirano se okrenuo i eksplodirao. Kao posljedica događaja, cijena kriptovalute Dogecoin, povezane s osnivačem SpaceX-a, te Tesla i ocem Dogecoina, Elonom Maskom, pala je za gotovo 5% ali se nakon korekcije ubrzo dignula na 0,87 dolara po dođu. U današnje vrijeme jedan od ključnih kriterija usvajanja kripta i blockchaina ekologija. Hedera Hashgraph poznata je po svojoj ekološkoj održivosti. To je ugljično neutralna mreža koja djeluje kao distribuirana knjiga za transakcijske naknade i plaćanja svih vrsta. Za razliku od većine drugih mreža, Hedera Hashgraph nije izgrađena na konvencionalnom blockchainu. Umjesto toga uvodi novu tehnologiju distribuirane knjige poznatu kao Hashgraph, pa je brže od Bitcoin i Ethereum mreža jer obrađuje transakcije paralelno. Uz brzinu omogućuje i nisku cijenu transakcija te propusnost, to je skalabilnost. Hedera se temelji na tehnologiju zvanoj umjereni aciklički graf ili DAG, koji omogućuje postizanje do 10.000 transakcija u sekundi bez potrebe za rudarenjem. Korisnicima također nudi niske naknade od samo 10.000 dijela dolara po transakciji. Korisnicima Hedera Hashgraph mreža nudi četiri glavne usluge: konsenzusa, tokena, pametnog ugovora i datoteka. Web stranicama i mrežama Hedera konsenzus usluga, to jest HSC, donosi povjerenje za siguran i provjerljiv zapis događaja. Pametni ugovori omogućuju programerima izradu decentraliziranih aplikacija, a kod usluge datoteka omogućuje stvaranje, ažuriranje te dokaz o brisanju datoteka. Hedera token usluga omogućuje korisnicima mintanje, to je skovanje, konfiguraciju i upravljanje zamjenljivim i nezamjenljivim tokenima sa samo nekoliko redaka koda. Jedna od najvažnijih značajki mreže je Gossip About Gossip protokol, to jest protokol ogovaranja. Pogovaranjem mreže postiže konsenzus dok čvorovi na hashgrafu komuniciraju jedni s drugima i pregledavaju bilješke o mrežnim transakcijama. To je bitna razlika od rodarenja bitcoina ili drugih mreža. Razvoj mreže prilično je centraliziran jer njome upravlja vijeć od 39 članova koji donose odluke o nadogradnji softvera, mrežnim cijenama i upravljanje riznicom. Hedera hashgraf je patentirana, pa stoga ne dopušta dijeljenje, to jest forking. HBAR je izvorni token mreže Hedera Hashgraph. Koristi se za pokretanje decentraliziranih aplikacija, izgradnju peer-to-peer -peer transakcijskih modela i zaštitu mreže od zlonamjernih aktera. HBAR se trenutno nalazi na 33. mjestu s tržišnom kapitalizacijom od 1,9 milijardi dolara. Hedera Hashgraph pruža visoku razinu sigurnosti na svim mrežama te se koristi za sve vrste pouzdanih transakcija. Trenutno je koriste Boeing, Deutsche Telekom, Google, Tata Communications, IBM, LG Electronics i mnoge druge velike tvrtke. Široka upotreba, ekološka prihvatljivost i partnerstvo s globalnim kompanijama čine HBAR obećavajućom kriptom valutom, čiji razvoj treba i dalje pratiti.